A Mateja nastavlja o još jednom gorućem problemu u Zagrebu, nedostatku mjesta u vrtićima. Više od 2700 djece zadovoljava uvjete, ali nema mjesto. Roditelji nervozni jer moraju tražiti rješenja, a odgojitelji pretrpani poslom. Na igralištu se lako popeti, ali ne i na listi za vrtiće. Ni nakon prigovora Mila nije upala. Ona je bila na rubu suza. Ja sam tužna zato što se ne mogu igrati u vrtiću. I mama je tužna jer s 4 djece pune su ruke posla. Meni je prvenstveno cilj da su djeca u vrtiću. Meni nije cilj da baka i deda čuvaju djecu. Ja sam ih sebi rodila, ne njima ili nekom desetom. Nakon pritužbi u zagrebačke vrtiće upisano je dodatno 474 djece. Među njima nije Josipin sin. Uzela je neplaćeno da bi bila s njim doma. Čini mi se da smo u začaranom krugu, znači mjesto ne može dobiti jer sam ja s njim kod kuće. Oni to smatraju nezaposlenost, a ja ne mogu početi raditi jer nemam gdje s djetetom. Nema joj kaže tko pomoći. Baka servis je u Slavoniji. Plaćaš porez, prirez i opet ne mogu dobiti najosnovnije za svoje dijete. Mislim, mjesto u vrtiću. Da ne možeš u Zagrebu dobiti mjesto u vrtiću, meni je to sramota. Mjesta trenutačno nema za 2700 djece. Iz grada Zagreba kažu da će problem riješiti gradnjom novih vrtića. Što poručujete onim roditeljima koji će sada morati dati otkaz zapravo da bi ostali sa svojom djecom? Jasno je da govorite o problemu koji je stvaran. U roku nekoliko godina želimo da svako dijete u gradu Zagrebu u dobi između 1 i 6 godina, svako dijete roditelja koji žele da mogu upisati dijete u gradski vrtić. Sve se to preljeva i preko leđa odgajatelja. Vrtićke skupine su pretrpane. Izidor je radio u grupi od čak 30 djece, što je protivno pedagoškom standardu. Kaže, gotovo je pravilo da se krše ti standardi. To nije dobro za djecu. Znači kad neko kaže možda ne želiš raditi toliko djece, ne, uopće to je neupitno. Radit ću da mi daš i 50 djece i napravit ću ono što mogu. Ali ono što mogu u tom trenu nije ono što djeci je dovoljno, što treba i što zaslužuju. Za četvrtak prosvjed najavljuju roditelji odgojitelji. Od grada traže 200 eura novčane naknade za svako dijete koje nije upalo u vrtić. Opa, ajde.